Ljubav prema životinjama bila je presudna da se porodica Petrović iz Donje doline kod Gradiške počne baviti proizvodnjom magarećeg mlijeka. Stanimirka i Gojko ovim poslom ozbiljnije su se počeli baviti prije 3 godine. Nabavio sam dvije magarad prvo i onda je to tako krenulo jedno po jedno. Malo sam prikupljivo, malo se razmnožavalo i sad je izišlo nekih 50 komada. Je li zahtjevan posao? Pa tako, jest. Jeste zahtjevan posao, ali nije nešto toliko teško, zato što imamo ovce, imamo jednog čovjeka što čuva ovce nam i tako da nije toliko teško. Kakvi su vam planovi? Pa proširivat ćemo. Zasad ćemo proširivati. Ženske ne prodajemo ništa. Čak što više ako se pojavi negdje da ima da kupi, kupimo i tako. Magareće mlijeko je izuzetno zdravo, ali i skupo. 1 litra košta 80 konvertibilnih maraka. Međutim, zdravlje nema cijenu, a ovo mlijeko je poznato po svojim mljekovitim svojstvima. Porodica Petrović kaže da kupaca imaju iz raznih krajeva i da je dnevna proizvodnja na njihovoj farmi oko 8 litara mlijeka. Trenutno muzemo 12-13 komada od prilike. Zavisi od količine. Ima od 2 dl, 3 pa do pola litre. 7 dl, sve zavisi kako koja magarca i koliko je malo, staro, mislim, je li manje ili je veće, sve to ima svoje. Pa nije nešto puno zahtjevno što se mene lično tiče, posla ima, obaveze imaju, ali izlazi se na kraj nekako. Čuli smo da se dosta traži to magareće mlijeko. Da, baš puno, baš puno. Mislim, što god imamo mi prodamo. Uzgoj magarica, kažu Petrovići, nije zahtjevan, ali je potreban trud i posvećenost. Njihovo imanje bogato je i raznim drugim životinjama. Imamo ovce, imamo malo i koza, imamo tu magarad, ima i krava jedna tamo, žena to neće da proda i tako. Koliko imate ovaca? 250 veliki imamo ovaca i toliko i jagnjadi. Imam i domaće koke i jaja također, isto prodajem domaća, isto puno ljudi kupuju. Pretežno najviše u Banja Luku, tako to, mislim, kogod hoće može doći tu na mjesto, uvjerit se, vidjeti, nije problem, šta god. Domaći proizvoda sve, može i domaće, pile i znali smo i hraniti, trebamo sad dobiti i ove tovne tuke, ove čurke tu, i to čak prodajemo, i meso, i sve po naručbi. Porodica Petrović je trudom i radom sebi obezbijedila egzistenciju. Kvalitet magarećeg mlijeka prepoznali su mnogi građani te su postali po tome i poznati. Jedni su od rijetkih na ovim prostorima koji se bave proizvodnjom magarećeg mlijeka.